Pogledaj vodu. Ne postoji ništa nježnije, a opet ništa upornije. Ona ne razbija stijenu silom, ne bori se s njom, ona je samo zaobilazi. I nastavlja dalje, kao da ima jedno tiho razumijevanje života koje mi često zaboravimo. Da prepreka ne znači kraj puta. Kao da zna nešto što mi često zaboravimo, da put ne mora uvijek biti prava linija. Možda i tvoj život trenutno ne ide onako kako si planirao. Možda ima prepreka, odgoda, skretanja. Ali to ne znači da si stao. To samo znači da tražiš svoj put. Možda zato voda uvijek nađe svoj pravac. Polako, strpljivo, bez panike. Čak i kada padne s visine, ona ne prestaje biti voda, samo promijeni oblik. I tu je jedna tiha poruka. Možda ni tvoj život nije stao. Možda samo mijenja oblik. Možda ono što vidiš kao zastoj zapravo je zaobilaznica koju još ne razumiješ. Jer voda nikada ne odustane od svog puta, samo ga prilagodi. I na kraju uvijek stigne tamo gdje treba.